Razmatranje izvješća o radu gradonačelnika Vukovara Željka Saboa u prvoj polovici ove godine našlo se danas pred vijećnicima Vukovarskog gradskog vijeća. Gradonačelnik je u izvješću naglasak stavio na završene, započete ili tek inicirane projekte. Među uspješno okončane spadaju oni financirani iz predpristupnih fondova EU-a, kao što su razvoj novog turističkog proizvoda Eko Etno Centar Radica, vrijedan 782 tisuće eura, te dva projekta međugranične suradnje. Prvi je suradnja s Tuzlom vrijedan 148 tisuća, te s Bačkim Petrovcem vrijedan 23,5 tisuća eura. Od započetih investicija Sabo istaknuo uređenje Vukovarske šetnice i još 15 gradskih ulica, zatim pokretanje Centra za mir i toleranciju, te inozemna ulaganja u gospodarskoj zoni očekivane vrijednosti od 12 milijuna eura. Dan polja, kukuruza, soje, suncokreta i krvnog bilja tradicionalna je manifestacija održana na Osječkom poljoprivrednom institutu. Teška je ovo godina za poljoprivrednike, prinosi su niži od očekivanog, posebice prinosi sjemenskog kukuruza i soje. Kako je ravnatelj Zvonimir Zdunić rekao, manjak će biti nadoknađen i zadovoljavajuća količina sjemena spomenutih kultura naći će se na tržištu. Iako su kukuruz i soja najviše pogođeni sušom, nisu sve kulture krvnog bilja podbacile. Tu je primjerice Jari Graša koji je pokazao vrlo dobre rezultate s prinosima preko 4 tone suhog zrna. S obzirom na sve češće sušne godine u institutu se pripremaju doskočiti problemu i postojećim vremenskim uvjetima razvijanjem otpornijih genotipova sorti i hibrida, ali i skorim sustavom navodnjavanja. Hrvatska seljačka stranka smatra kako vlada ne brine o građanima, posebice ne o seljacima i poljoprivredi. Kada je riječ o ruralnom prostoru i selu, ova vlada ima samo jedan program, a to je uništenje, poručio je s konferencije za novinare u Đakovu predsjednik HSS-a Branko Hrg. Svjesni smo, dodaje, da su vremena teška i da je novca malo, ali nije istina da ga nema, jer postoje grane za koje se izdvaja i u koje se ulaže. HSS je izašao s nekoliko mjera, a jedna od njih smanjenje PDV-a. Njihovu peticiju za smanjenje PDV-a na hranu podržale su i udruge poput Zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje i Udruga poljoprivrednika Brazda. Iznenađenjima iz dječjeg kazališta Nikad kraja. Osim što su nam ponovo pripremili zanimljive sadržaje za tek otpočelu sezonu, sve one koji budu dolazili na njihove predstave dočekat će novo pročelje na koje već rade vrijedne ruke majstora. Kao i prethodno, pročelje osmislio i dizajnirao mladi Osjećanin Marko Jovanovac. Otkriva nam kako je zadatak ovog puta bio teži jer je trebalo nadmašiti prethodni uradak, no da sugrađani mogu očekivati veselu i šarenu dobrodošlicu u Donjogradsko kazalište. Ono što je Marko osmišljavao nekoliko mjeseci, građanima će biti vidljivo već za nekoliko dana uoči obilježavanja dana gradske četvrti Donji grad. Najbolji atletičar Osječke Slavonije Žito i najmlađi hrvatski olimpijac iz Londona Ivan Horvat sudjelovali na velikom atletskom mitingu Hanžekovićev memorijal koji je održan na stadionu Mladosti u Zagrebu. 18-godišnji Osječanin na izmaku je duge i naporne sezone u jakoj međunarodnoj konkurenciji 62. memorijala Borisa Hanžekovića osvojio treće mjesto u skoku s motkom s preskočenih 5 metara i 20 cm. Horvat je, podsjetimo, u srpnju osvojio srebrno na svjetskom juniorskom prvenstvu u Barceloni, a ove sezone razinu svog osobnog i apsolutnog državnog rekorda pomaknuo do 5 metara i 60 cm. Za sutra nam prognostičari najavljuju promjenljivo do pretežno oblačno vrijeme mjestimice s kišom. Prema kraju dana očekuje se postupno razvedravanje. Puhat će povremeno umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se od 15 do 20, a najviša dnevna uglavnom između 23 i 28 Celzijevih stupnjeva.